čarobnicu, kamaratnika i štitonošu, kako bih pozvao svemoćnog nebeskog zmaja. Yugi, tvoja božanska karta jest moćna, ali ti ne garantira pobjedu. Predaleko sam došao da bih sada izgubio. Bojim se da je gotovo. Znao sam da će se to dogoditi. Nećeš moći poraziti tog stvora bez moje pomoći. Odlazi! Nebeski zmaj ima toliko bodova za napad koliko Yugi drži karata. Pažljivo slušaj, Yugi drži 3 karte. To daje svemoćnom nebeskom zmaju 3000 bodova za napad. A tebi je preostalo još 1200 životnih bodova. Što znači da kada nebeski krene u napad, s tobom je svršeno. Nikada! Duh zlokobnog oka još uvijek luta po igralištu Yugi. A sada, zloduše moje, vrijeme je za napad! Napadni nebeskog zmaja! Što se dogodilo? Moj zloduh nije djelovao! Slušaj me, puno toga još moraš naučiti o egipatskoj božanskoj karti.